Svake godine uvijek sam u Rešetarima, to vam je 5-6 km od Nove Gradiške i jedna koja se održava u Vojvodini, to je Lira na Iva. Mi svake godine tamo šaljemo po svojih 4-5 pjesama, urednici tamo biraju, izaberu po jednu, dvije i prave jednu zbirku. A da vam nije to tako baš jednostavno i tako skromno, pročitat ću vam samo, evo, 2012. godine, odakle je bilo svi ti pučki pjesnika koji su slali pjesme. A bilo nas je 150. Australija 3, Austrija 3, Bosna i Hercegovina 3, Crna Gora 2, Francuska 1, Češka 1, Italija 3, Južnoafrička Republika 1, Južna Amerika 1, Kanada 5, Mađarska 1, Makedonija 7, Nizozemska 1, Njemačka 5, Sjedinjene Američke Države 3, Slovačka 1, Slovenija 7, Srbija 13, Španija 1, Švedska 2, Švicarska 2, iz Hrvatske nas je bilo 74. I 11 je bilo nepoznato, nisu napisali iz koje su države. Evo vidite kako ovaj i mi mali tako nepoznati pučki pjesnici, ili kako bi to Bosanci rekli pjesnici za raju, širimo poznanstvo i sad zamislite ovi svi ljudi koji su bili iz te drugi državi, oni su pročitali tamo, vešli nada nova iz Bilja, pa gdje to vidite, po Baranji, ne? Evo vidite kako mali ljudi mogu ovaj napraviti velike stvari. A sad ću vam pročitati još 2-3 pjesme dok se malo ovi naši plesači ne odmore. Zimsko jutro, smice, pahuljice bijele, padaju sve tiše, u krošnje sestrice nam jele, blagi lahko tiše. Jeseni se stisli oni, slatko sniju snove, a zvonce glasno stovnja zvoni, kranovi misli zove. Nemoj mi kvadli duši. Šuma spava, gole grane svele, vjetar tiho trese, fahuljice bijele, grm i drvo trese. Sanak mirni sniju, potok cvijeće trava, ptičice se kriju, muk, šuma nam spava. Zima, snježak bije, snježak pada, kuće sada zeb, po teretom jednu spava, livava dojka. Sve su staze zalutale, križaju se puti, a drveće žalostivo stislo se i šuti. Tek pola se kad kad čuju, gladna brakna rada. Hvala. Hvala gospodinu Vesenu. Evo ovdje već su nestrpljivi odrasli članovi folklornog ansambla Bide da vam prikažu što su oni to još večeras naučili, odnosno koje su to božićne pjesme za vas priredili. Folklorni ansambl Bide još jednom. Se mile mi Bože moj, se
može još jedan veliki pljesak za folklorni ansambl Bilje i za ove prekrasne božićne pjesme. Evo, malo ćemo im dati prostora da napuste ovo naše borilište ovdje, ali kako bi se rekao, ovu našu pozornicu. Hvala vam lijepo, dečki, bili ste prekrasni. E, a sada su nam, a nećemo reći u goste, jer oni su naši sumještani članovi kulturnog umjetničkog društva iz Luga. Dakle, nećemo reći da su nam došli u goste, nego smo ih samo pozvali. Lijepo se spremite i dođite ovdje na našu i vašu božićnu priredbu. Što su oni to nama večeras priredili? Vjerujte mi, kad sam ih pitao, ajde mi meni recite kako da je vas najavio. Pa nećeš ti to znat, kako se to rekao, kako nećeš znat, ajde mi izdikiraj slovo po slovo. Onda sam ja to zapisao, pa sam ja napisao dvije riječi, felčik i tanc. Jesam dobro rekao to. Evo, ja veliki pljesak za kulturno-umjetničko društvo Lug. Thank you.
Kako je nagradio ih jednim velikim pljeskom, kulturno-medijsko društvo Log. Evo, mogli ste primijetiti sličnosti između ovoga felčeg i tanca i ovih naših međimurskih plesova, što je samo dokaz dugogodišnjoj suradnji i utjecaju glazbi dviju naroda jedno na drugu, dakle kako Mađarske na Hrvatsku, tako i Hrvatske na mađarsku glazbu, posebice u onom sjevero-zapadnom dijelu Hrvatske. Bili su prekrasni, nadamo se da ćemo ih ugostiti još kojom prilikom. E da, vjerujem da je vama svima već sad pomalo, ovako malo toplije, evo i meni isto. Nemojte mi uzeti za zlo ako će se ja malo ovako otkopčati ovo gornje dugme, jer za kraj ove naše priredbe priredili smo vam dvije prekrasne točke. Eto, počeli smo na početku ove priredbe sa onim najmlađima, pa smo išli prema malo starijima i sada smo došli do onih za koji kažu da su u nekoj tamo trećoj životnoj dobi. Vjerujte, uopće ne izgledaju tako. A još bolje zvuče ovdje na pozornici. Dozvolite da vam predstavim Maticu umirovljenika općine Bilje i njihov zbor pjevački koji je za vas ovdje za ovu večerašnju priredbu sve ovako uštimao i priredio gospodin Zajim Bešić. Molim vas jedan veliki čestan za njih. Tako da me dođite djevojčice slobodno ovdje na pozornicu. Lijepo si zauzeti na poziciju. Evo, dobili ste i novu članicu, vi ste toga ni svjesni. Mogla ste se malo obrijati, jel? A to je, nije to dama u crvenom, ne, to je djed Božićnjak. To je djed Božićnjak. Do sada se skrivao ovdje u mraku. Pa svi ovim djevojčicama dijelimo bočiće. Dakle, Maticu umirovljenika Hrvatske i općine Bilje, tako ne znam ja sad točno. Tako ide, gospodine zborovođa, Matica umirovljenika Hrvatske, općine Bilje, ili kako? Upravo tako kako si Vlado rekao, međutim doće do promjene naziva, to ćemo kasnije izvijestiti. Znači, samo iznenađenje za iznenađenjem. Pozdravimo ih još jednim velikim pljeskom. Neće oni biti ovdje sami na pozornici. Sačekajte nekoliko minuta, pa ćete vidjeti što će se dogoditi i što će uslijediti.
svakome nagradimo i jednom velikim pljeskom. Dječji vrtići Brnica Vinje i ove naše prekrasne pinske pčelice. Evo, bile su zaista predivne naše pinske pčelice. Hvala vam lijepo. Eto, kada su ove babuške? Sad ja ne znam, je li to ono ruski što se kaže ili ono što se na Staroj Dravi izvuče? Ne Stare Dame, na Staroj Dravi što se izvuče, babuška. Pa ne to, ne to. Ne to, onda to ide u tavo, još niste za tavo, eto. Hvala vam lijepo, evo i meni čokoladica. Još jednim velikim pljeskom da nagradimo naše prekrasne umirovljenice, naše pivačice. Dječji vrtić, Brnica Vinje. To je bilo to, malo iznadženje za kraj. Nemojte se još razilaziti polako.